Dobro večer svima i dobrodošli u Gradsku knjižnicu Vukovar. Oni koji su ovdje po prvi puta, drago mi je što se evo na kraju jedne godine možemo ovdje okupiti na jednom zaista zanimljivom događanju koje je prvenstveno svima nama u knjižnici izrazito drago jer nismo nikada do sada ovako nešto imali. Povod današnjeg ovog druženja je naš ciklus u susret kreativnim sugrađanima koji je ovog puta ugostio dvojicu naših sugrađana. Jedan nam živi ovdje malo bliže, a jedan je nešto malo dalje, ali je srcem velikim ovdje u Vukovaru kao što vidite. Danas su ovdje s nama autori, prvenstveno autor ovih prekrasnih maketa brodova i jedrenjaka, gospodin Dragoljub Savanović, zvani Brico, te gospodin Miroslav Pelcer koji je autor ovih prekrasnih slika. Ono što evo mi kao knjižničari želimo reći, dakle naš program u susret kreativnim sugrađanima svake godine ugošćuje, da tako kažem, nešto drugo, nešto novo, ponavljaju se i slikari i sve, ali po prvi puta ovdje imamo nešto ovako prekrasno kao što su ove makete i kao što sam rekla i autorima, ovo je zanimljivo, imamo velike slike i male brodove, to je nešto totalno drugačije, kažem, po prvi puta ovdje i na nekakav simboličan način želimo isploviti iz jedne, a uploviti u drugu godinu i zbog toga smo odlučili ovu izložbu zadržati u knjižnici tijekom cijeloga prosinca, po vjerojatno, ako bude i želje, i tamo negdje početkom sljedeće godine, to ćete još saznati kod nas. Prije nego li zvanično ovu izložbu otvorimo, ja sam čula da su se naši večerašnji autori jako potrudili i naučili sve ono što žele reći o sebi, a dogovor je takav da ću vas ja pozdraviti u ime knjižnice. Prije toga želim pozdraviti također našeg dragog predstavnika grada Vukovara i Odjela za društvene djelatnosti, koji nam je uveličao ovo naše događanje. Naravno, hvala svima vama što ste došli ovdje i molim vas, oni koji danas nisu mogli na ovom otvorenju biti, sigurno će nakon ovog dana i nakon ovih svih vijesti koje će biti i na radiju i na web stranicama i u novinama doći ovdje pogledati ove zaista sve vrijedne uratke. A sad bih zamolila, evo, ja ne znam koji od vas dvojice želi prije reći ono što je odlučio, da ću vas zamoliti ili abecednim redom, ili ko ima veću ili manju tremu, neka nam nešto kaže. Neću to ovako pročitati, samo je to sam dobro. Kao prvo ja bih želio pozdraviti sve prisutne i zahvaliti što ste odazvali u našem pozivu. Ujedno bi se zahvalio i vama i vašim djelatnicima koji su vam omogućili i pomogli da ostavimo ovu našu želju, našu izložbu. Što se tiče ovih maketa, one su rađene uglavnom po nacrtu i sve su rađene ručno. Znači svaki dio koji je na njima izrađen je ručno. Nije ništa kupljeno. One su prikazane par puta na televiziji. Naša televizija, ja sad ne bih govorio o imena, ali možda je neko i vidio. Meni je bila želja da pokažem našim ljudima ovdje da oni vide to uživo, jer nije to kao na televiziji. Ovo je kamera prođe i ode i tako. Kako ja nisam neki veliki govornik, ja bih prepustio ovom prijatelja i ove nešto kako svoje. Ja neću biti dugačak, pošto kolegice i kolega su rekli nešto o našim. Ja bih vas prepustio da vi uživate u ovim slikama koji sam ja dao svoje srce da bi napravio. U tebi su moji sni.
Festa.